Nakon ovakve utakmice koja je odlučivala o prvaku, možete mi reći vaše mišljenje, neki su... Pa nemam što reći, nego vidjeli ste ovakva spektakularna utakmica pred ovoliko gledatelja. Mogu samo čestitati uopće što su ljudi došli, što su nam dali podršku u našem gradu. Isto tako čestitke protivnicima, danas su bili bolji, život ide dalje. Ja sam jako ponosan na svoje dečke i na ljude koji su nam ovo sve omogućili i što su nas pratili svih ovih godinu dana skoro. Šta reći, ide život dalje. Nije mala stvar, vi ste prošle godine u ovo doba bili u trećoj lizi, tako ako se ne varam. Znači, za 12 mjeseci vi ste doslovce borili za ulaz u Premier ligu. Pa da, to je tako, poklope se neke stvari u životu, skupi se dobra ekipa, karakterni dečki, podrška ljudi koji vode klub i evo, kažem, imali smo jednih stvarno 11 mjeseci vrlo teških. Svaki protivnik iz nas izvlačio maksimum i to nas je dovelo gdje nas je tu dovelo na ovu zadnju utakmicu. Ja nemam šta reći uistinu mojim igračima. Teški su danas dali srce na terenu. Ja mislim da su to ljudi prepoznali. Sve ovo ostalo što je bilo, to je klasični onaj folklor. Ja nemam šta zamjeriti nikom. Ovo je bilo skoro kada je reprezentacija bila puna, ovo gradski vrh bio puno ljudi. Pa da, jako mi je drago. Ja sam ponosan na sve te ljude koji su došli, koji su prepoznali nas kao jedan poseban klub i dečki su naravno zaslužni za to, kroz ovu cijelu godinu su nas vodili ka tome, ispunjavali sve moje neke zahtjeve i ciljeve koje sam tražio od njih i ja mislim da svi možemo biti ponosni, i obitelji njihove, i gledatelji, i klub kao Zrinjski može biti ponosan. Želim samo da se ovo sve stavi fokus na ove dečke koje su napravili stvarno kroz ovih godinu dana sve što je u njihovoj moći da dođemo do tog cilja i eto, želim samo s njima čestitati, to je to. Stvarno ste napravili čudo ove sezone, bili ste ono ko za jedno, igrali ste utakmicu, pobjeda. Ja su iduće godine uopće ne sumnjam u vaš status na tabeli broj 1. Pa eto, hvala vam i ne znam, stvarno hvala svima koji su nas podržavali kroz cijelu sezonu. Igrali smo srčano svaku utakmicu i mislim da se to vratilo na način kakav se vratilo i ništa, stvarno želim samo staviti fokus na sve dečke, na trenera, na cijeli stručni stožer, na sve ljude koji su oko nas bolili kroz cijelu sezonu i svima čestitati. Sport ne ide mi uz vaku uvijek i bit će uvijek uz vas. Hvala vam, stvarno to nam puno znači. Vama isto želim svu sreću u nas.